10.000 gledalca broj mu nešto jače. Idemo ljudi, ne znam koliko ću... Šta mislite ljudi, koliko ću popiti danas piva? Čisto primjer vam dajem, šta mislite ljudi, koliko? Otvaramo prvi ječam, idemo next. Zovemo sad kurve, zovemo svega, keki, šalje mi kurve na Instagramu. Na ovome, Messengeru. Au, brate, tri, ljudi, živjeli. Prvi ječam, ne znam koliko... E, ljudi, ovdje ću zapisivati, čekaj, gdje mi je marker? Samo sekund. Znači, mora na X. Gdje je marker, ljudi, znači, ovdje zapisujem koliko sam popio ječma. Jedan. Jel se vidi? Vidi se. To je to. Znači, ljudi, tu zapisujem ječme. Lajte, sistrim, 10.000 gledalca! Ljubim vas, braci mi! Uskoro, znači, pregazit ćemo cena. Primjerci dan. 3, 4, sad, oću uspjeti na X. Ljudi, šta mislite, oću uspjeti na X? 3, živjeli, da pa da živjeli još svi po 400 godina. Ajde, ću. 3, 4, sad. Pesma dane, može. A, oću uspjeti na X, a? 3, nadam se da se neću puno napiti, izvinite, familijo. 3, 4, sad. Kaže, pa samo gledaj koliko si par uzio i to je to. Nema veze. 3, 4, sad. Ne mogu, ne voli me više. Ivana, dođi u stream! Čuješ? Ljudi, hoćete da zovemo Ivanu u stream! Znači...